Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku još jedne emisije Ravnopravne među nama. Sa mnom u studiju je gospođa Mirjana Bašić, dakle ravnateljica knjižnice u Dugoj Resi, predsjednica ogranka HNS-a u također Dugoj u Dugoj Resi, aktivna i u brojnim udrugama, jel tako, vidjela da, sam Gidra. Znači, aktivna ste bili prilikom građanske inicijative za da, čist da, zrak. Da, da, za čist zrak i čistu mrežnicu u Dugoj Resi. Dopredsjednica na razini županije, glasnogovornica županijske organizacije HNS-a Karlovačke županije. Protekle četiri ili prije četiri godine bila sam i vijećnica u županijskoj skupštini. Nažalost, u ovom mandatu nisam. I to mi je žao, međutim, postoji još vrijeme, vrijeme je predavno i vidit ćemo što će biti. Dobro, za početak, da, kako uspijevate, uskladite sve svoje aktivnosti? Je li to teško? Ma, ja sam vama i rekla da ja ne gledam život teško lako. Meni bi bilo teško da ja sve ne radim to. Najprije, ne volim isticati, ali to je činjenica koja za mene je primarna u životu, da sam ja majka troje odrasle djece. I to je moja primarna uloga u životu. Troje odrasle, fakultetski obrazovane djece i baka sam. Baka sam jedne prekrasne unuke od 9 mjeseci i moram reći da je to sada kroz ovo vrijeme nešto što mi je najljepše. Nešto, ja se toj unuci radujem da je to, da ne mogu opisati tu radost. Mislim, i cijeli moj dan je i aktivnosti. Ako te aktivnosti nema, naprosto smatram da mi je propao dan. Prema tome razmišljam u kontekstima lako, teško, ne razmišljam o tome. Znam da su mi najljepši trenuci kad smo mi svi doma, moja djeca, evo sad unuka, i taj obiteljski život za mene je uvijek na prvom mjestu. A sve ovo drugo što radim, o tome da mrežnica treba biti zaštićena, da grad Duga Resa treba biti ugodan za življenje, da sam u politici još od 89. kada sam osnovala stranku, bila je ideja jednog općeg dobra. Jednog općeg dobra za moju obitelj, za moju djecu, za mene, za moje sugrađane, za sve. I upravo ta ideja općeg dobra i moj politički angažman drži me još i danas. Drži me nakon 25 godina. Ja se uvijek iznova čudim, onda se drugi čude što se ja čudim nakon tih 25 godina i u nekim godinama što se sve ovo dešava. A ja se čudim i još ta ideja jednog općeg dobra i jedne politike koja će biti usmjerena na to, mene ne napušta. Prema tome, ja idem kroz taj, na taj način kroz život. A kako drugi idu? A slušajte, to je njihov problem. Došli ste živjeti u Dugoj Resu iz Sinja, jel tako? Moram primijetiti da se vidi ova vaša temperamentnost. Da. Slušajte, da. I temperament, energija i sve to. Vjerovatno genetski, vjerovatno smo mi takvi u obitelji, vjerovatno je to sve tako. Ja sam rođena u Sinju, pa govori je baš u Sinju. Ja govorim, ma nisam na sinjskoj pijaci. Rođena sam 3 km od Sinja, u Brna za mala u Sinju. Sinje, jeli? I upoznala sam svog supruga, Vladovog Vladimira Bašića. Slikara. U Zagrebu. Udala se, evo, već sam 34 godine, smo skupa. Prema tome, on radi svoj posao, ja radim svoj, on je od jutra do noći u ateljeu, dođe doma, jede, skuhano, spremljeno, sve. I tako funkcioniramo i mi smo naprosto obitelj. Čula sam pohvale na vaš pekmez koji ste prošle godine u gradskoj knjižnici. Pa prema tome ovo da ste prije svega... Ma ne samo pekmez. Ovo što sam ja rekla da bi rado da živimo i u ovoj državi i u ovom gradu, na kraju županiji, sa jednim kvalitetnim životom. To je nešto što sam ja, ajde, u tom Sinju se uvijek dobro jela.
Mi smo, moja obitelj u Sinju ima svoje imanje, stanje, imali smo kraveča, konja koji je trčao Sinjsku alku, svoje voćke i sve. Mati je svako jutro pekla kruh, što znači da i ja već 33-4 godine pečem kruh stalno. Evo sad idem na brašno tamo u skupu, tu idem po 4-5 vrsta brašna i nastojala sam upravo da sa tom prehranom odgojim zdravu djecu. Ta djeca nisu liječnika vidjela. Ja nastojim naprosto tako da život na neki način olakša i da budem čak pragmatična i u životu, što sam ja znala reći. Zar meni kao majci nije lakše da ja kuham, perim, čistim, spreman, da su djeca zdrava, ajde genetski su naslijedili neke zdrave korijene, nego da hodam s njima kod doktora. Prema tome, ja štedim zdravlje svoje djece, štedim na kraju svoje vrijeme, a konačno se i novac jer danas zdravlje i košta. Evo, za mene je to osnova i ja sam, i moja teza u životu kad sam se angažirala u dugoj resi za čist zrak. Znam, krade se, ima se, i BMW, i jahte, i ne znam što. Meni životi tih ljudi ne zanimaju. Meni zanima moj život, moje obitelji, mojih prijatelja, ali uglavnom moje obitelji, moje obitelji u Sinju. I taj život smo naravno mi organizirali u Dugoj Resi, kupili smo zemlju, posadili voćnjak, imamo sve, jabuke, kruške, pekmeze, sve. Dolje u Dalmaciji imam smokve. I ja sam mislila, zamislite, vi imate sve to, mene to ne zanima, ja se vozit na bicikl, nije bitno. Sama ću sašit kostim, nije bitno. Ali moju zemlju, moju djecu, moju unuku koja jede sa te jabuke, ne možeš trovat. Ne možeš. Ma nema toga. Ja sam u to vrijeme razmišljala, Isuse, pa ja se dižem na kraju krajeva, tu je grad. Čak je rekao, političar, jedan od prvih u Karlovcu, ona meni ne bi tako u Karlovcu. Nema toga. Nema toga da ćeš uništavati moju zemlju, moju obitelj, moje prijatelje. Nema. To nije politika. To je život. Gotovo. Ti bi meni smijenio, dao mi otkaz. Bi. To je opet tvoj problem, ali mene nećeš uništiti. Dobro, evo, vi ste dokaz da ravnopravnost dolazi zapravo iz same osobnosti osobe. Upravo to. Ravnopravnost dolazi iz same osobnosti. Činjenica je da žena, ako ima dijete i ako je se odlučila na djecu, jedno, dvoje, troje, četvero, šta ja znam, ja dok sam bila dolje, bilo je četvero, petero djece su obitelji imali. To je meni tako bilo normalno. Bile su obitelji sa 10 i sjećam se 13 u selu, 13 je bio sin, mislim. Prema tome, meni je to tako bilo normalno. Ima troje, četvero djece, sve na kraju stigneš u životu i to. Ali od onog vremena do današnjeg vremena mislim da je se promijenio. To znači konkretno, mlada žena, ili konkretno moja kćer u Zagrebu, ode na posao u 7, vrati se uvečer u 7, subotu, nedjelju. I ja sad govorim, pa taj to dijete nek bude u Dugoj Resi. Ne znam na koji način ona i sve mlade majke mogu organizirati svoj život, svoju karijeru. Ja bi rado njoj pomogla i sigurno ću pomoći. Ali na kraju krajeva ona želi da je dijete uz nju. A tako i druge mlade obitelji žele da su djeca uz majku, uz oca. Ali naprosto vrijeme je takvo i što ja kažem. Danas tržište određuje položaj žene, na kraju krajeva položaj čovjeka u društvu. I sigurno da je poslodavcu jednostavnije uzet na kraju krajeva muškarca koji će biti njemu na raspolaganju 24 sata, nego ženu. Ženu koja ima dijete.
I sigurno da naše društvo i sad sva društva, ako hoće da to društvo funkcionira, da ima obitelj, da imaju djecu na kraju koja će sutra neće biti problem, da to društvo treba na neki način uskladiti da majka ima i vrtić, i jaslice, i pomoć, i na kraju krajeva da poslodavci, neću reći da imaju razumijevanja, oni ne mogu imati razumijevanja, oni su na tržištu, oni idu za profitom, ali na kraju krajeva da se na račun nekih subvencija ili bilo čega drugog, da njemu može biti interes da zaposli i da zadrži na poslu takvu ženu. Vi ste isto mladi, vi zatrudnite, vas račno mjesto ne čeka. Mislim da je to strašno. Mislite da bi država tu trebala zapravo naravno, puno više raditi? Naravno da bi država trebala na tome puno više raditi. Sve su to deklaracije. Mi imamo na kraju i strategiju ravnopravnosti, sve te zakone. Međutim, činjenica je, evo, 400.000 nezaposlenih. Mladi djevojke, žene, dobro, mladi, dečki, nije bitno. Od te, ajde uvjetno rečeno, neravnopravnosti, još je gora ta nezaposlenost. Za mene je to poniženje, ja sam prošla to. To je za mene, mislim, nevjerovatno. To su izgubljene generacije. Meni je to nešto najteže što se može dogoditi mladoj osobi, sad možeš reći obrazovan. Pa na kraju krajeva završi i srednju školu. Bilo što, nije bitno. Svaki građanin ove naše države, što ja kažem, ove lijepe naše, može naći mjesto i trebao bi naći mjesto. Što se tiče lokalne zajednice, smatrate li da bi lokalna zajednica, recimo spominjali ste i sami vrtiće i da. Jaslice, da, da bi lokalna zajednica mogla više sudjelovati i omogućiti majkama, evo recimo u Karlovcu jedino vrtić u Grabriku ima popodnevnu smjenu. Da. Dakle, ako vi radite popodne i to radi do 7 ili 8 na večer. Dakle, ako vi radite popodnevnu smjenu, dijete morate pokupiti već u 20 sati i to je to. Znači, smatrate li da bi lokalna samouprava trebala na neki način pomoći tim mladim ljudima? Ne da bi trebala, već za mene je to prioritet. Da bi lokalna zajednica funkcionirala, na kraju krajeva mora obitelj funkcionirati. To je tako normalno. Obitelj ne može funkcionirati ako se nema s djetetom gdje. Ja sam imala slučajeva, muž i žena dolaze u knjižnicu, imaju dvoje djece, nijedno ne radi, vode djecu vrtić. Ja govorim njima, pa dobro, kako vodite djecu u vrtić? Oni govore, slušajte, ako mi nađemo posao, mi ne možemo dobiti vrtić. Prema tome, oni su na neki način čuvali to mjesto u vrtiću. Pretpostavljam da svi žitelji Karlovačke županije znadu za pamučnu industriju. Uh-huh. Vidjeli ste. 1844. godine, kad je ta pamučna industrija sagrađena, ona uz pamučnu industriju je bio vrtić. Ja koliko imam spoznaje, on je radio od jutra do 10 sati u večer, do 10, 6 dana u tjednu. To vam je, i sada je tu u Dugoj Resi taj vrtić, kaže se stari vrtić, novi vrtić i sad je na trećoj lokaciji. Do 10 sati na večer je radio vrtić. Prema tome, čak i žene su nakon 6 mjeseci trebale, ajde morale ili trebale, sad ne znam, valjda je tako ustrojstvo bilo, ići na posao. Dijete sa 6 mjeseci išlo u jaslice. Ja ne opravdavam, mislim da je, treba biti sretno i dijete i majka da mogu najmanje godinu dana. To je za mene minimum na kraju zbog dojenja, zbog svega. Ali, Bože moj, ako mora i sa 6, ako se mora ići raditi, dijete je opet u jaslicama. Međutim, koliko imam informaciju, prije godinu dana dijete danas ne primaju. Dijete danas ne primaju. A imate slučajeva jer se moraš vraćati na posao ili dobivaš otkaz. Danas je naprosto taj divlji kapitalizam naše države i svih država u tranziciji uništio i uništava mnogo toga što smatram da je osnova ustrojstva svake zajednice, a naravno i naše države. Za mene je to uvijek, ja naglašavam, obitelj.
Znači, rekli ste sami da je u prošlom sistemu bilo drugačije. Pa znači, ja ne znam, slušajte, drugačije. Nije to bio problem. Ako nije bio problem, onda kao problem nije se niti postavljalo. Mm. Što znači konkretno, ja ne govorim sad od prošlom sustavu kao nečem boljem i gorem. Opet ne govorim u tom kontekstima. Činjenica da je bila puna zaposlenost, činjenica da su bili vrtići, činjenica da su žene radile, činjenica da nije bilo, da se to nije postavljalo kao problem. Danas je problem, a mi smo kao napredovali, ne znam u kojem smislu, problem je, ravnopravnost. Problem je diskriminacije. Problem je ovog, problem je onog. Problem je jer naše društvo nije doseglo jednu razinu ustrojstva ili bilo čega. Nije doseglo, ne funkcionira. Što ja kažem, ne funkcionira, urušava se za ime Boga. Pa urušava se obitelj, urušava se čovjek, urušava se pojedinac. Znači, ne znamo živjeti u demokraciji. Na neki način. Nije da ne znamo živjeti u demokraciji, mislim da se treba puno više truditi. Svatko od nas. Puno više. Ja isto, kada dolaze oni koji kritiziraju, a naravno da kritiziraju, naravno da je to sve to... Ja govorim, vidite, nas nema u ovoj državi puno, 4 miliona. New York ima 10, Istanbul 12. Pregrađa jednog grada već. 4 miliona. I sve se urušava. A vi koji kritizirate, svi kritiziramo, ajde recimo, potrudite se malo više na radnom mjestu. Ne moram reći da moramo biti radoholičari za ime Boga. Šta to uopće znači? Ako ja, neko može reći za meni da sam radoholičar, ja uopće ne mislim da sam radoholičar, niti mislim da mi je teško, niti mislim, čak kad sam na hitnu znala završiti jer mi padne tlak, nemam vitamina, nesvjestice i to. Ne, naprosto znam da to treba odrade, odrađujem. Hoće li to trajati 8, 16 sati, ne znam, ako sam bila i u novinarstvu, vi znate... Ja moram to odraditi za ime Boga. Ako mi dijete plače, moram odraditi. Ako je ručak, mora biti ručak. Prema tome, i tako i mi kao pojedinci, kao građani. Radi nešto više. Uradi u obitelji. Ma nemoj da ti bude sve teško. Ja taj pojam teškoće, teško je ako si bolestan. Ja sam operirala nogu prije 2 godine, nikad na bolovanju nisam. Nakon 3 tjedna sam rekla doktoru da ide na posao. On je poludio, jer ne smije već nakon 42 dana. Ja sam tada sebi rekla, ležeći u krevetu, a tada sam pročitala Rat i mir. Mislila sam, pa ovo je bezvremensko djelo, ajde, pročitala sam Rat i mir od Tolstoja, to sam uvijek htjela. I tada sam rekla, ma nema šanse da ja više legnem u krevet, svaki dan do Bosiljeva na bicikli, svaki dan na mrežu, ma nema šanse. To mi je bilo teško kad sam ležala. I sam mislila, svaki dan oko 1 sat ja sam mislila da ću polutiti. Bilo mi je teško, a čitala sam, radila, na jednoj nozi kuhala, ali sam bila u stanu, nisam mogla raditi ono što sam ja naučila. Od mrežnice, od vožnje, od brda, od ovog, od onog. Sve je tu posao. Rekli ste da je bilo nekih komentara na ovu vašu inicijativu građansku, ne bi ona meni to tako u Karlovcu. Da. Jeste li se ikada još susreli tako u životu da vam neko kaže, rekla sam već, dosta ste temperamentni i tvrdoglavi, čini mi se. Ne, uopće nisam tvrdoglava. Pojam tvrdoglavosti i upornosti su 2 pojma. Uh-huh. Tvrdoglavost da si u pravu. Uh-huh. Ja, ako nisam u pravu, rečem, slažem se. Da. Nisam u pravu, a ti meni reci što nisam. Slažem se, kaj bi ja, zašto bila u pravu? Ali uporna sam. Ima jedna izreka koju se ja sjetim uvijek, da znadu oni koji su odustali, koliko su bili blizu cilja. Bilo bi to strašno. A ja ne odustajem. Znam svojom djeci reći, nemojte nikad odustati, jer... Ako ja mjesim kruh, premjesim ga, stavim ga peć, ako ga ne ispečem, od tog kruha ništa. I pokazala sam im da ne mogu odustati.
Moja druga je kćer, na drugoj godini. Ja ću ovo, ja ću ono. Dobro, slažem se, završi fakultet, mete ulica uopće me. Ali završi to, počela završi, završi i drugi, i treći. Nema veze, ali završi to. Završi posao koji si počeo. Moja mater znala reći, nemoj mi radit, reću konkretno, preko guzice. Radi ili ne radi, danas napravi, sutra mi lezi. Ali taj posao treba danas napraviti. Sutra ne vrijedi. Napravim je danas, sutra ne vrijedi, tako je znala reći. I to je obiteljsko. Dobro, ali jeste li imali ikada nekakvih tako komentara na tu svoju i upornost, možda je neko ikada u političkom djelovanju rekao? Pa slušajte, ja baš razmišljam o ovim godinama u političkom djelovanju, ja ne mislim da sam išta postigla. Na kraju krajeva ja nisam nikad od politike živjela. Bila sam 8 godina vijećnik u Dugoj Resi, 4 na županiji. Iskreno govoreći nisam ni željela, jer nisam željela da ikome išta dugujem, ni onda, ni danas, ni sutra. Ako dugujem, onda bi voljela poravnat račune. Prema tome, vidite, nisam u politici ništa. Nisam sklona lobiranju, nisam sklona da mi se dive ni da se drugim divim. Smatram, imala sam ideju i to sam mislila da ću ostvariti kroz 4 godine u županijskoj skupštini da se ta rijeka Mrežnica zaštiti. To se nije dogodilo. Ponekad smatram, ja neću reći svojim osobnim neuspjehom. Nisam nikad bila ni u vlasti, ni pri vlasti, nisam imala mogućnost da nešto učinim, ali mislim da je ono osnovno danas da ljudi shvate koliko mi imamo bogatstvo, evo konkretno kad je riječ o rijeci Mrežnici u toj vodi, i da to treba zaštititi. Da treba postaviti pravila igre od kojih ćemo mi svi imati koristi. I oni koji žive uz Mrežnicu, i oni koji dolaze na Mrežnicu, i oni koji žive na kraju krajeva od toga, od doprinosa, od bilo čega, od naše djece koja će se učiti nekom redu i odgovornosti do svega. To se zanimljivo nije desilo. To se nije dogodilo, meni je žao, ali ja opet mislim da će se moći dogoditi. Dakle, nikada se niste vidjeli u nekoj više politici, niste mislili da bi mogli, ne znam, naravno kandidirati da sam mislila se za gradonačelnicu. Ma za sve, pa mislim, kako je rekla moja prijateljica, ili ova, da koga se pitaš, svi bili predsjednici države, ne grada, ne grada. Vidjela sam se, čak za gradonačelnicu Duge Rese. Što znači konkretno da sam dala kandidaturu u svojoj stranci. Kandidaturu u svojoj stranci. Rekla sam, ja to hoću, mogu i želim. To je bio 6. mjesec, godinu dana prije izbora. Svi su zašutili. Nakon 3 mjeseca bili su protiv. I trajala je cijelo ljeto kampanja da ja ne budem. I onda sam ja mislila, kaj ću se ja sada, kaj ću ja sada nešto htjeti ako me moji stranci ne žele. Gotovo, točka. Idemo dalje. Dobro, dakle. Ali osnovna teza je bila tada, ja nisam Dugorešanka. Mi sjedimo za stolom, moji dragi prijatelji, moji dragi sugrađani, ti nisi Dugorešanka, ti ne možeš, nema šanse da ti, tebe neće niko. Ja sam to rekla, dobro, okej. Ja sam mislila da sam u jednoj liberalnoj stranci koja poštuje svakog čovjeka. Ja nisam Dugorešanka, ja tu imam svoj dom, svoju obitelj, svoju zemlju, tu moje djece i dom. Dobro, ja nisam. Šta bi ja, danas, šta bi trebala otići u sin, mislim. Uopće taj pojam, to je za mene neshvatljivo. Ja nisam Dugorešanka. Ja nema ni jedan drugi dom, već u Dugoj Resi. Ja dođem u Sinj, što govorim, sestrkam umre i čačaš, brat ima svoj život, svi imaju, pa ja nemam dolje. Moj brat je sve naslijedio. Ja mu sve dajem. To je običajno pravo. Ja sam to pravo pristala na to prije 40 godina. Prema tome, ja u Sinju nemam ništa. Moj dom je Duga Resa. Ja nemam nijednog drugog doma.
Prema tome, šta bi ja sad trebala? Ali ja nisam dugorešanka, šta ja sad tu mogu? Ali ste dokazali da jeste lokal patriot. Ma na kraju krajeva ja nisam ni Sinjanka, ni dugorešanka, ni ništa. Ja sam na kraju građan, ajde, Hrvatica, građanin Hrvatske, građanin Duge Rese. Ja gdje god dođe, on sjećam se, dođe u Osijek, tamo nekog sretnem iz nekih, šta ja znam, gdje smo se mi vidjeli od knjižničarstva, od novinarstva, u Đakovu, tamo vidim neki. Ja se u svakom gradu dobro osjećam. Ja sretna, oni svi, pa kako ti njega znaš? Pa šta ja znam otkud ja ljude znam ili poznam, uglavnom me oni zapamte. Ja se dobro osjećam. Ja se dobro osjećam. I u Osijeku, i u Đakovu, u Splitu, isto se u Splitu. To je pojem. Ja sam sad, već prošle godine, u 10. mjesecu bila u Splitu. Ja i sestra sjedimo na rivi. I ja stavila ruku pod glavu, noge, ona govori, daj nemoj tako sjedi, nije pristojno. Ja govorim, pusti me da uživam. A tamo piše, ako more ovo platiti. Tamo je more, kava 10 kuna, sad, dva, koliko hoćeš, uživaš. Šta bi ja sad trebala, uživan u Splitu, uživan u Dugoj Resi, na brdu, mislim, to je to mene. Bez veze. A ja isto ljudima kažem, slušajte, ja sam stara, pa nisi, pa dobro. Nemam 100 godina, ali imaš neke godine. Ja svoju energiju, svoje vrijeme neću trošiti na lošu misao, a kamol na bilo što drugo. Ali vi ste meni rekli tvrdoglavi uporni, kad su me u politici. Meni su uvijek zastrašivali sa otkazima, naravno, i davali otkaze i sve, pa su onda rekli i tvoja djeca, ovo ono, dobro. Meni su isto sad rekli. Onako, indirektno, direktno. Ti su nekoj stranci, pa hoćeš ti biti tu ravnatelj ili to su ti rekli ovi, to su ti rekli oni, meni ta imena, prezimena nisu bitna. A ja sam njima ovako rekla, slušajte gospodinu to. Recite im ili poručite im. Dirnu im. Cijelu ću im Hrvatsku na tovar na glavu. Ja sam dobivala otkaze od 30, od 40. Radila svoj posao, nikom nije. Sad oni trebaju doći na red. Ti meni možeš smijeniti ako ja nešto loše radim, ali to što si ti ovdje i lundi, na kraju krajeva, mogu biti u bilo čemu. Dan traje 24 sata. Ali ja sam prestara, prestara da se uvijek iznova meni prijeti. A poruči, točka. A tako bi došla i do tog izvjesnog gospodina. Pa ništa nije nemoguće. Što vam je najdraže od svega čim ste se bavili u životu? Evo, rekli ste novinarstvo, knjižničarstvo. Znači, dobro, osim sve uloge majke. Što vam je onako, što se najviše ispunilo? Pa ispunilo me je dok sam bila novinar, urednik, dok sam pisala svoje kolumne, dok su, to je bilo nevjerovatno. Ja to pišem sa grčom u želucu u 1-2 sata u noći, dok svi spavaju i onda to osvane ujutra u Karlovačkom tjedniku ili tako. Onda zvone telefoni, pljuju. Ja nacionalista, ovo ono. To su bile 89. 90. Vrijeme balvana. Međutim, od njih 10 što tako ti reču. U Karlovcu sam bila u vremenu kad su i te vojarne i ta balvan revolucija i Turan i sve. I nije mi bilo sve jedno jer sam mislila, Bože, može me neko upucat. Prije mene je poginuo moj kolega Belavić, ja sam pješice išla u Dugu Resu. Pješice u Dugu Resu, jer nije bilo. Evo sad sam prije godinu dana počela voz, rekla sam. Godine, fest. Ali kad meni dođe neko i govori, napisala si baš ono što sam ja osjećao, to mi je bilo nešto najljepše.
I onda sam isto počela negdje pisati i rekli su piši. Ja sam rekla neću pisati zato jer mi je to toliko lošeg donijelo da ne mogu. Da ne mogu. Jer tada napisana, čak i izgovorena riječ ostaje malo kraće, naravno, ali napisana ostaje. I a ja sve što radim, radim sa srcem. Govori sa strašću. Pa dobro, može se reći sa srcem, sa strašću, sa iskrenošću. Naprosto govori, ne možeš ti drugačije. Pa mogu, ali neću. To je moj izbor. To je moj izbor. Čak sjećam se kad sam i radila u Dugoj Resi, u listu Duga Resa, isto su to bile kolumne koje su među nama. Naslov je to bio. Ja sam te kolumne počela pisati nakon 5-6 godina što sam bila u Dugoj Resi pisala. A onda su oni meni rekli, kako si ti to tako sad počela pisati? A ja ne mogu pisati ako ne osjećam taj život, te sredine, te zajednice. Ako ja ne osjećam kako ono živi 24 sata. A to nisam mogla nakon što sam došla ili bilo što drugo. To nisam mogla, trebalo je jedno vrijeme. Prema tome, to mi je bilo nešto, ma mislim, ja znam da sam znala pričat i uvijek mislim da ću početi pisat, možda i hoću, kažem. Ova mlađa kćer mi je u Rusiji pa piše blog, ja je stalno potičem. Naprosto to je jedan talenat možda koji neko ima i koji s godinama je se razvio čak i kroz to novinarstvo koje je bilo drugačije možda. Drugačije, gdje je riječ nešto imala težinu, nešto vrijedila. I doista mislim da ću možda početi pisati to, ali kažem, nisam bila kroz sve ove godine spremna. Morala sam se na neki način distancirati od toga. Evo. Dobro, nema se polako bliži kraj emisije, mi smo se raspričale. Nekako uvijek za kraj ostavim poruku, iako ste vi već poruku izrekli, ali volim onako da poručite nešto mlađima. Mlađim ženama koje, evo, govorile smo i o nezaposlenosti, svi znamo kakva nam je situacija danas u Hrvatskoj, ali možda nekakva poruka, da ostanu dosljedne sebi, pretpostavljam. Upravo to. Ja smatram da svaki čovjek treba biti ono što jest i dosljedan. Uporan i uvijek znam reći da ove mlade generacije, bez obzira što je vrijeme tako kakvo je, ali ja mislim, taj internet njima otvara vrata svijeta. Od jezika, od poslova, od mnogo čega. I mislim da uvijek trebaju ulagati u sebe. Jer na kraju krajeva oni će negdje biti potrebni. Ja sam uvijek govorila i baš onaj, možda i prošli sustav, pa djeca ovoga, pa djeca onoga, pa se zaposle sim, pa se zaposle tam. Ja sam uvijek smatrala da i odgajala sam tako djecu da sve trebaju zaslužiti. I za sve se trebaju potruditi. Za sve se, i to je za mene osnovna poruka, trebaju zaslužiti, trebaju se potruditi, a sve što se u životu dogodi, pa slušajte, ništa nije tragedija, jedino možeš umrijeti, a nećeš 10 puta, jedino je loše kad je čovjek bolestan. A sve što se dogodi može biti, ja uvijek razmišljam, ja sam bila bez radnog odnosa, uvijek moram ta dva, bez radnog odnosa. Nakon 3 godine, 2 kćeri su mi studirale, ja sam došla u knjižnicu. Danas razmišljam da je to meni najljepši posao. I u Dugoj Resi, i u knjižnici, i u tom prostoru koji sam ja mogla i koji ja radim. Čak su i tu godine bitne, bez obzira. Nije isto ima 30, 40, 50, 56, 57, nije isto. Nije isto kad vi dođete s posla u 3:15 pa ručate, jer je ručak već gotov ujutra ili uvečer. Prema tome, a sve se to dogodilo na kraju, ja sam mislila, dobro, bez posla sam šokovi. Sve to znam. Ali opet na kraju ispadne dobro.
Prema tome, nikad ne treba gubiti svoj nekakav cilj, svoj ideal i uvijek treba najviše u okviru mogućeg učiniti. Najviše u okviru mogućeg. Ja znam, kad su djeca htjela palačinke, nema brašna već onog crnog od kruha. Pa napravi od crnog brašna palačinku. U okviru mogućeg najviše. I mi doista, ja mislim u Dugoj Resi, u Županiji i u Hrvatskoj, mislim da imamo sve mogućnosti. A nismo napravili. Svako se treba potruditi. Možda i uspijemo jednog dana nešto napraviti. Pa ja vjerujem u ovu mladu generaciju. Ja vjerujem u te mlade ljude. U moje doba mi smo bili nekako prosječni. Prosječni. Danas vi imate mlade ljude koji su ne razina Hrvatske, svjetska razina. U sportu, u fizici, u informatici, u matematici, u jezicima. Svjetska su razina. I mislim da mi imamo taj ogromni potencijal. I to je meni nevjerovatno. A ja se ne sjećam od nas koje tada prije koliko? 36, 5 godina. A danas baš su otvorena vrata tim mladim ljudima. Samo i mi trebamo na kraju krajeva prepoznati na razini županije, na razini Duge Rese, na razini Hrvatske. Prema tome ja smatram, a ima i ona druga strana mladih koji propadaju. Jer na kraju krajeva ne može svatko biti na vrhu. Mislim da i naprosto mi trebamo stvoriti sustav u kojem bi trebali svatko naći svoje mjesto. Najbolji nek su na vrhu, ovi drugi. Svatko treba nešto raditi. Svatko treba nešto raditi. Dolaze mi korisnici govore. U Dugoj Resi nije bilo nezaposleno. Svaki koji se našao, govori na cesti, na ulici, došao je gospodin ovaj ili drugi, ide radi u Pamučnu. 4000, znam da je 4680 ljudi, Pamučna je imala uoče rata 2500, sad ništa, nije bitno, ne radi se tu, možda negdje drugdje. To nije moje područje. Ja nisam privatnik, nisam poduzetnik, ali mislim, svako radno mjesto, svaki čovjek koji radi, pogotovo ti mladi, mislim da je to, da bi se najviše na tom trebalo potruditi. I onda se sve rješava. Onda nema diskriminacije. Nema diskriminacije. Ako sam ja kao i žena ili vi kao majka ili buduća, nije bitno, potrebi na tržištu, onda ćete raditi. I vas radno mjesto čeka. Prema tome, mislim da se to sve rješava i ja se nadam. Ja naprosto mislim da uvijek se nešto može. I kad sam došla u tu knjižnicu, kad mi je kolegica rekla, slušaj, tu se ništa ne može, ja sam rekla, ja i moja obitelj od tog živimo, da se ništa ne može sutra dala otkaz. Uvijek nešto možeš. Uvijek nešto. Peć, pekmez, bilo što. Mi mislimo da je samo plaća novac. Nije. Plaća i taj pekmez i taj ispečeni kruh i to da pazim koliko struje potrošim. Sve je to možda još jedna plaća. I ja kao domaćica ili majka ili bilo ko od nas ili muškarac od... Bilo što može na kraju doprinijeti obitelj. I sistem funkcionira. I treba imati svoje mjesto. I zašto bi ja sad mislila neravnopravna? Moj muž radi jedno, ja radim drugo. Moj sin cijepa, donosi drva, usisava. Ja to nisam već možda 10 godina radila. Svi mi radimo. Ja ne mislim da je neko nečem trebao bi zakinuti. Dobro, evo, završit ćemo onda sa tom mišlju. Hvala vam puno što ste izdvojili svog vremena u napornim ovim svim aktivnostima koje ništa, morate obavljati. Ništa nije bilo. Hvala vam puno što ste gostovali u emisiji. Nadam se da će gledatelji ponešto i naučiti od vas. Bilo je zadovoljstvo porazgovarati sa vama i nadam se da ćemo imati još koju priliku da ovako porazgovaramo.
I vama isto, dragi gledatelji, hvala što ste bili uz nas i vidimo se ponovno za tjedan dana.